Hvala. To je to. Evo, ispričavam se. Još sam uvijek analfabet kompjuterski. Dakle, ovako, hrvatsko šumarstvo praktički je prvo svoja iskustva u korištenju EU fondova i prva znanja stjecala u programiranju još uvijek u aktualnom programskom razdoblju i to primarno u Europskom ruralnom fondu EAFRD, koji je i prepoznat unutar EU šumarske strategije kao primarni, kao temeljni fond za razvoj šumarstva na EU razini i s tom alokacijom od 110 milijuna eura okvirnom, te dio unutar operativnog programa kohezije i konkurentnost s oko 50 milijuna eura i možemo već u prvom slajdu zaključiti kad razmatramo uspješnost korištenja EU fondova u šumarstvu, da je investicijski potencijal šumarstva iskazan tijekom ovog programskog razdoblja značajan, jer prijavljeni i odobreni projekti unutar šumarstva nadmašuju 7-godišnju alokaciju koja je bila projicirana. Dalje. Pa nešto ću reći više o nacionalnom programu ruralnog razvoja s najizdašnijom alokacijom unutar kog su prepoznate specifične, rekli bi, dvije mjere. Jedna je mjera, odnosno podmjera 433, izgradnja šumske infrastrukture, kojom se financirala u 100% iznosu, izgradnja šumskih cesta i šumskih vlaka, te mjera 8 kao specifično šumarska na EU razini, u kojoj su prepoznatljive mjere bile, navodim, konverzije degradiranih šuma i šumskih kultura, koje moramo pohvaliti kao inovativnu mjeru na EU razini i svojevrsni best practice za potencijal te mjere i njen doprinos ublažavanju klimatskih promjena i prilagodbi njima te povećanju kapaciteta za odliv ugljika i sve druge opće korisne funkcije koje potiče upravo ta mjera su poticajne i za mnoge druge članice Europske unije koje imaju također degradirane šume ili šumska područja, naročito što se tiče mediteranskog i submediteranskog područja, ali i kontinentalnih područja EU-a. Uz to je jedna mjera koja je također naišla na dobar odjek i financijski je više puta, rekli bi, obogaćena i dodavana su sredstva, te uspostava i uređenje poučnih staza, vidikovaca i ostale manje infrastrukture, što je zgodna i dobra mjera da se vidi na neki način i to potrebno gospodarenje šumom koje prakticiraju hrvatski šumari više od 250 godina i sve one koristi i potencijal šuma, da ne robujemo uvijek stereotipima šumara i drvne mase i sječe. Također, izdašne mjere koje su potrebne i prepoznate u hrvatskom šumarstvu je i mjera M861 i 862, modernizacija tehnologija, strojeva, alata i opreme u pridobivanju drva i šumsko-uzgojnim radovima te primarnoj preradi drva, koja se odnosila primarno na nabavu nove šumske mehanizacije u pridobivanju drva, a u drvno-tehnološkom sektoru u primarnoj preradi, znači to su bile modernizacije u pilanskoj preradi, izgradnje sušara i ostale infrastrukture. Izuzetno značajan također financijski instrument koji još uvijek koristimo je i
operativni program kohezije i konkurentnost, odnosno tematski cilj je razminiranje, obnova i zaštita šuma i šumskog zemljišta u zaštićenim Natura 2000 područjima kojim se ostvaruje razminiranje svih miniranih i minski sumnjivih šumskih ekosustava kojih je, nažalost, za vrijeme Domovinskog rata poprilično i puno. Izdvaja se projekt Natura Vita pod vodstvom i Hrvatskih šuma i pod realizacijom koja se odnosi na Dunavsko-dravsku regiju, najznačajniji Kopački rit, ali tu su i druga područja u Hrvatskoj, recimo u Lici, također. I izuzetno bitno ne samo za Hrvatsko razminiranje zbog pristupa tih zarobljenih šumskih resursa i obnove, i nije samo iz gospodarskog gledišta, nego i sa gledišta sigurnosti pristupa i u gospodarenju tih šuma, što je i EU prioritet, pa je kao takvo razminiranje šuma gotovo bez ikakvih poteškoća, barem na EU razini, prihvaćeno i financira se u ovom programskom razdoblju. I za preporučiti je i također da će to razminiranje i obnova ekosustava ne samo u zaštićenim i Natura područjima biti prihvaćeno i realizirano i u idućem programskom razdoblju. Koje su nacionalne potrebe u šumarstvu? To je kao svojevrsna konstanta, bi se reklo, u više od 250 godina potrebnog gospodarenja šumama, da se ono i održi i dalje kao takvo. Nadalje, tu je optimalna valorizacija općekorisnih proizvoda, funkcija proizvoda i usluga šuma. Pojednostavljeno rečeno, pokušaj, zapravo jedna potrebna aktivnost višestrukog umnožavanja svih onih funkcija proizvoda i usluga šuma iz domene zdravstva, ljekovitih šumskih proizvoda, rekreacije, ublažavanja klimatskih promjena, znači svih onih funkcija koje multipliciraju vrijednost šuma, a koje do sad ili nisu optimalno iskorištene ili bi se svakako dale umnožiti i obogatiti, a i donose onu dodanu vrijednost šumarstva koje šumarstvo treba i pružati. Nadalje, tu su inovacije, razvoj, istraživanje i sektorsko i međusektorsko, koje je nužno potrebno, naročito i vezano na Green Deal i EU smjernice u idućem programskom razdoblju. Primarno mislim ovdje na razvoj biogospodarstva, novih bioprodukata, primjerice drvna vlakna kao i celuloza kao supstitut plastike, primjerice koje je već uvelike zaživjelo u zapadnoj Europi, navodim neke skandinavske države, najprije Finsku, pa Švedsku, drvo kao prvo, ugradnja drvene stolarije i drvo uopće kao građevni materijal, kao značajno pohranište i značajan odliv ugljika i stakleničkih plinova. Te daljna modernizacija tehnologije u šumarskom i drvno-tehnološkom sektoru, koje je također potrebno slijediti i nove tehnologije i nove prakse da bi šumarstvo bilo i moderno i konkurentno i blizu EU i nacionalnim ciljevima. U idućem programskom razdoblju od 2021. do 2027. evo navodim prvo na višoj razini, na EU razini, koji su to prioriteti za šumarstvo. Pa unutar proklamiranog zelenog plana to su 3
rekli bi, 3 grupe ciljeva, od kojih su najznačajnije prilagodba klimatskim promjenama, očuvanje, ako je moguće, obogaćivanje bioraznolikosti, te razvoj biogospodarstva. Okvir djelovanja, odnosno financiranje svih tih izazovnih ciljeva mogu se naći unutar višegodišnjeg financijskog okvira i posebnog financijskog instrumenta Next Generation, koji je zasnovan i njegova premisa osnova je održivi stabilan oporavak EU gospodarstva koje je, ne zaboravimo, još uvijek poharano ili teško se nosi sa COVID-19 i njegovim posljedicama. Nadalje, to su nova radna mjesta i zelena tranzicija s ciljem postizanja EU cilja, znači općeg klimatskog cilja. Tu je značajno izdvajamo ovih 30% svih alociranih EU sredstava i svih fondova koje moraju biti temeljene upravo na ovim premisama koje sam malo prije spomenuo. Koji su hrvatski nacionalni ciljevi šumarstva? Pa minimalni cilj bi bio zapravo ponoviti sve šumarske mjere i aktivnosti kroz program ruralnog razvoja, po novom će se zvati strateški plan poljoprivrede RH, i alokaciju iz operativnog programa kohezije i konkurentnosti. Znači, to je minimalni cilj, pokazao se da je ostvariv i pokazao se da su prijavljeni i projekti, prihvaćeni projekti iz šumarstva da nadmašuju alokaciju, znači da su potrebe šumarstva, investicijski potencijal šumarstva za te ciljeve veliki. Optimalni cilj bio bi naravno uz uvažavanje i nacionalnih i europskih, trebali biti bazirani na sljedećem. Prvo je imovinsko-pravno raščišćavanje i okrupnjavanje privatnih šumoposjeda. To je svojevrsni preduvjet, odnosno condicio sine qua non potrebnog gospodarenja šumama i aktiviranja uopće valorizacije i potrebnog gospodarenja šumama u cijeloj Republici Hrvatskoj, neovisno titularu, ali najviše se to odnosi na privatne šumoposjede. Nadalje, to je optimalna valorizacija opće korisnih funkcija, proizvoda i usluga šuma, što je već bilo spomenuto. Znači, valorizacija one dodatne vrijednosti šuma koje pružaju, a koje su po mnogim znanstvenim studijama i deseterostruko više no što je to primarno sama drvna masa. Nadalje, bremenito pitanje koje traži također odgovor je uspostava održivog kompenzacijskog modela potpora, takozvana natura payments, kao nadoknade za ograničenja u gospodarenju šumama. Također tu su i nova zelena radna mjesta u šumarstvu sukladno metodologiju UN-FAO. To su radna mjesta koje su temeljena na šumarstvu, ali po svojoj naravi ona su interdisciplinarna. Znači vežu u samom zanimanju, novom zanimanju i šumarstvo i primjerice zdravstvo, rekreaciju, unutra vežu i poljoprivredu, možda neko gljivarstvo, vežu i svojevrsni menadžment, primjerice gospodarenje ili korištenje obnovljivih izvora energije, primarno ovdje mislim na pelete, brikete i druge obnovljive energije, a to je i razvoj urbanog šumarstva koje je jedne mlade discipline, grane unutar šumarstva, koja sve više i dobiva na značaju i treba biti kao takva prepoznata. I zadnje, ali ne i manje važno, je učinkovita međusektorska i vansektorska suradnja, zajednički projekti s poljoprivrednom, energetikom, zaštitom okoliša, zdravstvom i svim drugim privrednim granama i subjektima kako bi šumarstvo pružalo
sinergijski što veći doprinos društvu. EU fondovi i programi za šumarstvo u idućem programskom razdoblju su već dobro poznati i oni su uistinu jedna široka paleta, ali na prvom mjestu, što već spomenuo, je svakako EAFRD, odnosno strateški plan poljoprivrede RH za razdoblje 21-27 godina, znači bivši program ruralnog razvoja. Nadalje, tu je operativni program kohezija konkurentnost, samo ću u zagradu staviti potreba razminiranje svih, naročito ovoga vrijednih šuma i šumskih zemljišta u RH i obnovu tamošnjih, znači zapuštenih ili oštećenih šumskih ekosustava. Ne manje vrijedno su isto mogućnosti financiranja razvoja šumarstva preko projekata Life Plus. Nadalje, jedan EU program koji je obvezatan, spomenut u prijašnjim prilozima, je prioritetni akcijski okvir, PAO ili PAF, koji 30% svih alokacija, svih fondova uvjetuje, znači, aktivnostima u području prilagodbe klimatskim promjenama, novim zelenim radnim mjestima, biogospodarstvom. Tu su također Interreg, koji se već i koristio. Moramo pohvaliti Hrvatske šume koje su uistinu vješte i preporučujemo im dalje da koriste taj instrument, pozivajući nove korisnike, Horizon i Europski socijalni fond koji potiče samozapošljavanje, a to je naročito bitno u kontekstu novih radnih mjesta u šumarstvu, takozvanih zelenih radnih mjesta. Na kraju ovo je zadnji slajd, pa bih htio nekako sažeti tu kratku reprezentaciju, da je zapravo preduvjet uspješnog korištenja EU fondova za šumarstvo jedinstvo i suglasje oko temeljnih nacionalnih potreba i ciljeva šumarstva i tek, velim tako, uniformni, jedinstveni, stručno argumentirani, možemo stvoriti pretpostavke da i u drugom programskom razdoblju šumarstvo bude barem jednako uspješno, a daj Bože i uspješnije no u ovom razdoblju. Zahvaljujem vam na pažnji.